Ne smiruje se prašina oko raskida ugovora javne ustanove Rezervat Lokrum s dvije tvrtke koje su trebale graditi novi brod, a koji bi već početkom iduće sezone trebao ukrcati prve putnike. Nakon što je u javnom prostoru eskaliralo između jedne od te dvije tvrtke, Marina Studio i Rezervata Lokrum, zbog navodnog nepoštivanja više stavki potpisanog ugovora, dobili smo neslužbenu informaciju kako je na novi raspisani natječaj za izvođača radova pristigla samo jedna prijava, što je pred našim kamerama potvrdila i ravnateljica javne ustanove Rezervat Lokrum Nikolina Grković. Tako je, 21. travnja 2022. godine završio je rok za dostavu ponuda. Zapisnik o javnom otvaranju ponuda je objavljen na elektroničkom oglasniku. Javila se jedna tvrtka i to je tvrtka Dalmon d.o.o. iz Kraljevice i ponuda je, mislim, 6 milijuna 960 tisuća kuna. No, zanimljivo je kako je ponuda od upravo tih 6 milijuna i 960 tisuća kuna za čak 2,7 milijuna, odnosno 63% veća od procijenjene vrijednosti javne nabave. To je točno, znači u biti procijenjena vrijednost je bila nešto veća od 4 milijuna i 250 tisuća kuna. Na ponuditeljima je u biti da utvrde svotu koja im odgovara, da sukladno tehničkim specifikacijama koje su bili u postupku navedeni, iznesu svoju ponudu. Iako na izgradnju novog broda i dalje gledaju optimistično, još uvijek nije sigurno hoće li se jedina pristigla ponuda u konačnici i prihvatiti. Ono što slijedi je da stručno povjerenstvo u biti pregleda i ocijeni ponudu i tek nakon toga možemo razgovarati što ćemo dalje. U biti se nakon toga donosi odluka o poništenju ili odluka o prihvaćanju. No, postavlja se pitanje hoće li u ovoj trećoj verziji priče nastati problemi, s obzirom da se izgradnja broda financira sredstvima EU fondova. U međuvremenu je ugovor s prvotnom tvrtkom raskinut, zatim je raspisana nova javna nabava, a u konačnici je pristigla nova jedina ponuda znatno više od procijenjene vrijednosti. Neće tu biti problema, i dalje imamo taj iznos za koji smo dobili sredstva, to je navedeno u procijenjenoj vrijednosti nabave. Ono što je potrebno naglasiti da je Marina Studio u nekom trenutku tražio već vrijednost svoga ugovora, što mi nismo mogli predstaviti, jer naravno u konstantno smo komunikaciji sa Središnjom agencijom za financiranje, koja nam je rekla u biti da ćemo dobiti korekciju ako prihvatimo zahtjev Marine Studio. No, javna ustanova Rezervat Lokrum nije prihvatila zatraženo povećanje cijene, pa taj korak nije realiziran. Ono što su oni predložili je da se napravi kompletna evaluacija stanja u gospodarstvu, cijene materijala, onda nadalje i sam rok dostave opreme i brodskih materijala, da tek nakon tog koraka u biti dostave prijedlog za aneks ugovora sa novom cijenom. Sve nove odluke donosit će se naknadno, jer je ovo, kako navodi Grković, potpuno novi trenutak. Jer mi imamo načelnu suglasnost za projekt unutar onih svota koje smo naveli na gradskom vijeću 2018. godine. Ovo je ipak novi iznos, tako da kad okončamo ovaj postupak, donijećemo odluku i o tome naravno obavijesti javnost. Unatoč preokretu situacije i znatno višoj ponudi, Grković dodaje kako joj i dalje nije žao zbog raskida ugovora s tvrtkom Marina Studio. Pa iskreno, sa nekako svog stajališta nije mi žao. Oni jesu tražili veću cijenu, međutim tu je, kao što sam navela, bilo više povreda ugovora o javnoj nabavi. Ono što su oni predlagali nismo mogli prihvatiti isključivo zbog toga što su nam prijetile korekcije od Središnje agencije za financiranje. Ipak, ukoliko se jedina ponuda u konačnici i prihvati, Grković i dalje optimistična i odlučna kako će u sljedeću sezonu javna ustanova Rezervat Lokrum uploviti s novim brodom.